Slovensko explozívno sredstvo promoženo do strany Radika prilikom izvođenja građanskih radova. Sukladno tome, policija poziva građane da dragovoljno preberu oružje bez sankcija. Tijekom izvođenja radova na ugostiteljskom objektu u Požegi dvojica muškaraca pala su sa skele. Iz policijske uprave Požeško-slavonske izvijestili su kako su oba muškarca prevezeni u bolnicu zbog zadobivenih teških ozljeda. Iako ima tri groblja, u Gunji se javio problem nedostatka grobnih mjesta. Iz tog razloga općinska vlast poduzima potrebne mjere kako bi se osigurao dodatan prostor za pokup pokojnika, što znači gradnju još jednog mjesnog groblja. Gunja također nema niti jednu mrtvačnicu, čija je izgradnja također u planu. Toliko u vijestima. Hrvatski radio Vukovar. Stanje u prometu. Ponekad su nesanice vlažne i skliske, a zbog niskih temperatura moguća je polazica, osobito na mostovima i nadvožnjacima. Zbog magle je smanjena vidljivost na cestama u unutrašnjosti, osobito na istoku Hrvatske. Moguće su i odroni. Iz Hrvatskog autokluba vozači savjetuju da prilagode način vožnje u uvjetima na cestama, te da pripaze na sigurnosne razmike između vozila. Vremenska prognoza. Minimo do pretječne oblačne mjestnice s obilnom kišom, a u Gorskom Kotaru i snijegom stvaranje snježnog pokrivača. Usneži se i snijeg lokalno u prvom dijelu dana i u nizima na središnje Hrvatske. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a do podne će okrenuti na jugozapadni. Najniža temperatura zraka između 1 do 4, a najviše dnevno od 4 do 8 Celzijevih stupnjeva.